je, večeras sam na Prideu u svojem gradu, gdje, evo, u stvari vrlo povezano sa ovim danom antifašističke borbe, mi kao SDP kontinuirano stajemo uz one u našem društvu kojima se negira pravo da budu svoji. I zato trebamo podržati taj Pride, ali isto tako i osuditi one grafite koji su se pojavili po Puli, jer takve poruke, to naprosto nije Pula. Ovo je grad koji je uvijek prihvaćao različitost, ovo je grad koji je kroz cijelu svoju povijest pokazivao kako tolerancija treba ići naprijed. Ovo je grad koji je u zadnjih 30-ak godina bio predvodnica Hrvatske u svemu što se ticalo zaštite prava drugih da budu ono što jesu, a ne da se moraju pokoravati volji, pogledima i pritiscima većine.